posljednji licima, to je posljednji izbjega i danas igramo Paisley Box. Pošto nam se svidjela ova igrača, naravno sam učio. Samo da ja ovako malo smanjim. Nema veze, uglavnom mi idemo igrati. Došli smo do 13. levela, normalno. Nisam ništa radio više. Ovo je prelagano. Eto ga. Ste vidjeli? Dajem se, idemo na drugi level. Naravno iz početka. Ne. Ovako ćemo. Joj. Joj. Evo kako. Teško. Možda ovako. Joj, ljudi, ovo nije. Možda je nešto ovako pokušao. Joj, ja se glupiram. Što mi je čovječ? Ovako. Ovako.
nekako ovako. Ne, daj. Ovako idemo. Ko? Ajde. Ovako, ovako. Ajde, ajde. Eto. Ne se popne kutiju čovječe. Ne. To, yes! 3 zvjezdice. I ljudi, ako gledate Bloodmastera, ostavit ću vam link u opisu videa. Njegov novi video. To, 3. Ovo je pravo. Jesi pravo. Ne. Lažeš. Shvatio sam. Yes, shvatio sam. Ajde, što neću. Pa da. Sve shvatim. O, se dozmete. O. Sad uzmete ovako tu. Vidite. Kako se to rješava. Nema veze što nismo uzeo zvijezdice. Bitno da smo ovo uzeo. Sad uzmete ovako tu. Ovako tu. Kako ne možeš? Ne, s početka. I sad uzmete ovo. I ovako. I onda povučete nazad.
ne vjerujem. Idemo 18. riješiti, to je što za ovu epizodu. Znači... Ne. Pre teško. Lagano. Ovako. Ljudi, to je to što ste čitali epizode. Ako nas živjeli, ako je slabo nastavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj idućoj. Pozdrav! Da, pozdrav.